Nesporno je da su dvije potpuno različite stvari. Pedofilija kao najgore moguće kazneno djelo na štetu djeteta i bilo kakav oblik odnosa između dvoje punoljetnih ljudi koji imaju pravo dogovorno taj odnos i konzumirati. Dakle, te dvije stvari treba jasno razdvojiti. Istodobno, mislim da kolega Grma, s obzirom na cijeli intervju koji je dao, nije niti mislio stavljati te dvije stvari na istu razinu, jer je i sam govorio o tome što bi učinio koliko bi njegovo dijete, on ima konkretno djevojčicu, u jednoj životnoj fazi došlo pred njega i rekao da je lezbika, dakle je rekao da je prihvatio svoje dijete. Dakle, ne mislim da on to dovodio u istu ravu. Ono o čemu je on govorio, a tiče se dijela koji se odnosi na propagandu kao takvu, mogu samo reći da djeca ne smiju biti izložena nikakvoj propagandi, od koga god ona dolazila, nego samo znanstveno utemeljenim činjenicama i onome o čemu postoji društveni konsenzus, pogotovo ako govorimo o sadržajima koji će biti prisutni u školi. Škola nije nikada maksimum spoznaja u životu, nego minimum zajedničkog sadržaja oko kojeg postoji konsenzus svih društvenih aktera, a sve ostalo ostaje na roditeljima i ostalim stvarima koje se tiču obitelji da se konzumira unutar svjetonazora koji su njima prihvatili. Dakle, mislim da je to ispravan i liberalan stav koji se tiče odgoja. A što je točno mislio pod pojmom LGBT propagandi, to morate pitati kolegu Grmoju. Svi slažete